Pocrkavlje je stigao Sveti Nikola. Svojim štapom otjerao je Krampusa. A mališane je nagradio darovima. Na opće oduševljenje. A od koga si dobio poklon? Pa Sveti Nikole. Jesi se malo uplašio kad je Krampus? Ne. Ti si bio dobar onda? Da. Oduševljeni i roditelji kojima je, kako kažu, posebno drago jer Sveti Nikola nije zaobišao niti njihovu općinu. Odlično, svake pohvale. Kod nas je ovo prvi puta i evo, kažem, sve dobro, sve dobro. Najbitnije da malo ljudi izađu da se druže. Naravno, to nam je svakako. Što god, samo dajte. Njemu će sigurno ostati usjećan. Hoće, on nam inače veseli, tako da mogu reći nije problem. Dolazak Svetog Nikole s nestrpljenjem su iščekivali oni najmlađi, ali i oni nešto stariji. Došao je Sveti Nikola i Krampus i Sveti Nikola je htio Krampusa oterat. Jesi se ti možda uplašila? Da, iako sam starija od njih. Ja pretpostavljam da ste vas dvije bile dobre cijele ove godine. Jesu. Pa da. A kako vam se sviđa ovo sve danas? Pa jako lijepo. Evo, pretpostavljam prvo slikanje sa Svetim Nikolom. Da, prvo, da, imamo 10 mjeseci. Za mnoge prvo slikanje sa Svetim Nikolom, a za općinu Pocrkavlje prvi organizirani advent. I to u novom prostoru. Pitali su me zašto svih ovih godina nismo nešto organizirali. Nažalost, kad nemate nekakav prostor gdje bi to mogli, onda je to problem. Evo imamo ovaj novo izgrađeni dom, znači 370 kvadrata sale. Tako da, evo, tu može jako lijep broj ljudi stati, toplo je, lijepo, ugodno. Toplu obiteljsku atmosferu kakva priliči pred blagdanskim danima upotpunili su kuhano vino, fritule, palačinke. Taj dio posla, ističe načelnik, teško bi bilo odraditi bez udruga. Put Krešimir Šimić, nogometni klub Pocrkavlje, DVD Pocrkavlje, lovačka udruga Dilj Pocrkavlje, tako da evo, svi dječji vrtići isto tako, Bambi Pocrkavlje isto sudjeluju u cijelom programu. I evo, kad se samo te udruge skupe, naći već u priličan broj. Na sreću, u općini ih ima dovoljno, a njihovi članovi uvijek su spremni pomoći u organizaciji. Tako je bilo i na prvom adventu u općini Pocrkavlje. Članovi pripremaju fritule i palačinke. Ima nas 40-ak i sudjelujemo u svim događajima što se dešavaju u općini Pocrkavlje. Kao i ostale udruge sa područja općine Pocrkavlje, i mi smo se uključili u ovaj, ajde da kažem, prvijenac na našoj općini, proslavu adventa, obilježavanje adventa u općini Pocrkavlje. Evo, pokušavamo to ostvariti na što je moguće bolji način da uveselimo stanovnike sa područja naše općine, a i šire. Svake od njih je dobrodošlo. Druženju su se odazvale sve generacije. Za dio ponude zaduženi su bili i članovi nogometnog kluba Pocrkavlje. Evo, dečki iz kluba imaju kobasice, peku kobasice, imaju hot dogovi i šta još ima, kava i to je to. I evo, i kuhano vino naravno tamo uz nas. Kakav bi to slavonski advent bio bez tamburaša? Da se vratiš ti, pa još jedno ja te vidim, da me barem na tren zagrli. Sve ovo, navodi načelnik, ne bi bilo moguće da u proteklom periodu općina Pocrkavlje nije završila realizaciju važnih projekata, od kojih je jedan svakako novi vatrogasni i društveni dom. Ova manifestacija samo je potvrdila koliko je općini jedan ovakav objekt bio potreban. Ovaj dom je ta nešto što je kapitalno, što smo stavili u funkciju i evo, presretni smo zbog toga i tek mislim da će s vremenom se pokazati koliko je uopće taj projekat velik za našu općinu i za žitelje. Koliko su im ovakva druženja potrebna potvrđuje broj posjetitelja.
Prvi općinski advent ipak bi najviše u sjećanju mogao ostati mališanima.